Stravična prometna nesreća sinoć pokraj Mošćeničke Drage. Trojica motociklista poginula su u sudaru čak 7 motora. Trojica su teško ozlijeđena, jedan se još bori za život. Na mjestu nezapamćene nesreće je Barbara Štrbac. Barbara, znali se što se dogodilo? Ti si sinoć bila i na očevidu. Kako je došlo do nesreće? Bili smo sinoć ovdje na mjestu nesreće i prizor koji smo zatekli bio je zaista strašan. Nije ni čudo što se ni sada, cijeli dan nakon nesreće, još uvijek sa sigurnošću ne može tvrditi što se točno dogodilo. No mi smo razgovarali sa svima koji su bili u blizini nesreće i čini se da su se dvije skupine motociklista koje su se kretale u suprotnim pravcima našli u ovome zavoju iza mene. Dvojica od njih su se sudarila, ostali ih jednostavno nisu mogli izbjeći, jednostavno su naletjeli jedni na druge. Bilo je zaista strašno, 5 motora se zapalilo, oni lakše ozlijeđeni pokušavali su ugasiti svoje teško ozlijeđene prijatelje koje je zahvatila vatra, priskočili su ljudi iz obližnjih kuća, vozači koji su naišli na mjesto nesreće, no nažalost trojica od njih na mjestu su podlegla ozljedama, nije im bilo spasa. Čak i vatrogasci i policajci koji su došli na mjesto nesreće kažu da takvo što nisu vidjeli, ovako teška motoristička nesreća se ne pamti. Nezapamćena tragedija užasnula je mještane kraja. Vidjela sam samo plamik, vidjela sam ljudi kako jedan drugog gase i niš drugo. Evo, nemam riječi. Šok, šok. I grupa motorista koja je išla prema Istri, prema Simu su se dotaknuli. Ili kako su se taknuli, tako su se zapalili. Iz hrpe izgorjelog lima policija i zamjenica općinskog državnog odvjetnika satima su pokušavali otkriti što je uzrok strašnog sudara. O težini nesreće govori i činjenice da se za sada sa sigurnošću može malo toga reći. Radi se o hrvatskim državljanima sa područja Istre i Primorsko-goranske županije. No to se sinoć još nije znalo, pa su uznemirani motociklisti stizali do mjesta nesreće u nadi da među stradalima nisu njihovi prijatelji. Je se odmah pročula, meni je zvonio telefon valjda 20 puta čim sam sjeo na motorne. Ono što je vidio šokiralo ga je. Ovo je prvi put da sam vidio, to je da sam čuo da su nekoliko motorista iz jednog smjera i nekoliko motorista iz drugog smjera da su se pogodili međusobno. Kumovala je tu i brzina. Skupina koja se kretala prema Istri nije bila nezamjećena. Vidjeli smo ih pre sat vremena niti. Su bili u centru Lovrana. Pa pripo ono, su pali gume no, u krug i to je to. Pa kroz Medveju su prošli 150, kroz naselje. Sigurno. Policija je i ove izjave u istrazi uzela u obzir. Općinsko državno odvjetništvo u Rijeci izdalo je naloge za uzimanje krvi i urina kako bi se utvrdila eventualna prisutnost alkohola ili droga u organizmu sudionika prometne nesreće. Početak motociklističke sezone, nažalost, već je tradicionalno ponovno uzeo svoj danak. Barbara, zašto je za motocikliste početak sezone, nažalost, često koban? Razgovarali smo jučer s mnogim motociklistima, čak i oni priznaju da mnogi od njih nakon duge zimske pauze pretjeruju, ludiraju se, kao da žele nadoknaditi sve one mjesece kada nisu vozili. Mnogi to ne žele priznati, ali i ta pauza uzima danak, nedostatak prakse, da tako kažemo. Mnogi od njih pritom zaboravljaju da je cesta još uvijek hladna, da mnogi nemaju dobre gume, možda čak i od još prošle sezone, a sve to uzima svoje. Osim toga, ova je cesta inače poznata kao svojevrsni poligon motociklista kojem u proljeće nerijetko jure. Eto, nadamo se da će barem ova strašna tragedija, podsjetnik na nju, biti im negdje na pameti i da će pripaziti u budućnosti. Bila je ovo Barbara Štrbac.